Mještani sela Svinjište naložili su badnjake ispred crkve Svetog Arhanđela Mihajla, mjesto okupljanja svih generacija porodica ovog sela. Ove godine članovi porodice Gluščević prvi su naložili badnjake. Mi evo šestu godinu to praktimo od kad smo obnovili ovu našu svetinju, crkvu Svetog Arhanđela Mihajla ovdje u Svinjištima. Ustanovili smo neki redosled i ovo je sad počeo drugi krug, šesta godina, jer ima pet brastava, Gluščevići, Ljubanovići, Dobrljani, Lučići, Zečevi. I svake godine u krug ide neko je taj koji prvi nosi badnjak i drži neko slovo i tako. Ovo je jedno selo koje se obnavlja. Počeli smo od crkve Svetog Arhanđela Mihajla koju smo obnovili prije pet godina. I selo je uvijek živjelo u jednoj, ma koliko to bilo kroz periode i siromašnom i u sirotinji, uvijek je znalo da se pomaže i da jedan drugoga pomažu i uvijek su živjeli u velikoj slozi i u velikoj ljubavi. Mi mladi mislim da to nastavljamo, a mislim da i ove naše generacije kroz ova druženja mogu da nauče kako treba, kako se sa komšijama, kako se sa ljudima u bratstvu, u slozi može živjeti. Ovom tradicijom mladi naraštaj i ovog sela sačuvat će običaj i gostoprimstvo, po čemu je ovo selo svakako poznato.